podrum obiteljske kuće u ulici Hrvoja Vukčića Hrvatinića u Vinkovcima buknuo požar u kojem su poginule dvije sestre i brat, svi stariji od 80 godina. Vukovarskom pješačkom zonom po prvi put prošla povorka zvončara grobničkih dondolaša koji su došli predstaviti stare običaje, a donijeli i donaciju. Stiže ljepše vrijeme, napokon se nazire kraj polarnoj hladnoći. U drugoj polovici tjedna osjetno toplije. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Tragedija danas u Vinkovcima. U požaru koji je rano jutros izbio u obiteljskoj kući u ulici Hrvoja Vukčića Hrvatinića, smrtno su stradale tri osobe starije životne dobi koje su živjele u podrumu te kuće. Požar su lokalizirali vatrogasci javne vatrogasne postrojbe Vinkovci oko 10 sati i 30 minuta, a prema još uvijek neslužbenim informacijama, dvije sestre i brat, svi stariji od 80 godina, ugušili su se u dimu. Više informacija bit će poznato nakon što završi očevid. Požar je izbio rano ujutro. Šokirane susjede probudio je zvuk vatrogasne sirene. A kad sam izašla, onda osjetila sam paljevinu neku, ali nisam ja sad mislila da je to tu. Ja čuli smo malo prije tog zvuk vatrogasaca i to, ali nisam opet znala, da mislila da je to kod njih. Sve dok nisu vidjeli vatrogasce koje je zvao prvi susjed. Jutro su 7 sati i 3 minute dobili smo dojavu da u ulici Hrvoja Vukšića Hrvatinića se nešto dimi iz objekta. Dojavio je susjed. Odmah smo izašli sa dva vatrogasna vozila i pet vatrogasca i dolaskom na licu mjesta. Objekat je bio zaključan, morali smo provaliti vrata dvorišna. Akciju gašenja požara na kući ulici Hrvoja Vukčića Hrvatinića otežalo je stanje u kojem je kuća bila puna raznog smeća i papira. Požar je lokaliziran oko 10 sati i 30 minuta nakon čega su pronađene žrtve. Zatekli smo požar u prizemlju i u podrumu. Odmah se pristupilo na gašenje požara, iako je objekat zatrpan sa raznim smećem u podrumu i u gornjem dijelu. Nakon što se požar lokalizirao, išli smo na pretraživanje i pronašli smo tri smrtno stradale osobe u samom objektu. Riječ je o dvije sestre i bratu, svi stariji od 80 godina, koji su tu zajedno živjeli u vrlo teškim uvjetima. Tako su oni živjeli godinama, u podrumu su živjeli to. Nisu oni baš morali tako. Morali ili ne, živjeli su u takvim uvjetima da su se prema nekim tvrdnjama grijali paleći kartonske kutije, što je sumnja se i dovelo do požara. Pretpostavlja se također da su se svih troje ugušili u dimu. Za jednu sestru znaju da je primala mirovinu, no ostalih dvoje znaju malo, jer stradali su, kaže šokirana susjeda, sa susjedima rijetko razgovarali. Posuđivali smo im kosilicu ili nešto, ali slaba komunikacija. Ovako. Jesu li kad tražili pomoć konkretno, financijsku ili bilo kako? Ne vjerujem ja da su oni tijeli, oni inače baš nisu, tako da pomoć neke traže. Nisu se obratili za pomoć niti Centru za socijalnu skrb jer ih nemaju u evidenciji, potvrdili su novinarima. Što se točno dogodilo i koje su okolnosti tragedije, znat će se nakon obavljenog očevida, izjavili su iz policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Nastavljamo s vedrijim temama. Na svom povratku iz Bugarske, gdje su gostovali grobnički dondolaši zvončari iz grobnika u općini Čavle, odlučili su svratiti u Vukovar. U središtu grada Vukovarcima su prikazali svoju nadaleko poznatu zvončarsku tradiciju, a usto nisu došli praznih ruku. Iz općine Čavle donijeli su novčanu donaciju u iznosu 20.000 kuna koju su prikupili za obnovu vukovarskog vodotornja. Odjekivao je Vukovar zvonjavom i bukom. Stigli su grobnički dondolaši. Odjeveni u krznoj masku s rogovima uz čađavo lice i uz veliko zvono na leđima odplesali su do središta grada svoj tradicionalni ples. Biti članom grobničkih dondolaša velika je čast, ali nije lako jer sama oprema teška je više od 12 kg. Imamo žuntu, imamo kofice, glavu, zvono i kožu.
Zvončari iz grobnika u općini Čavle, koje su Vukovarci oduševljeno pratili, ime su dobili po dondolu, što je naziv za zvono. Tradicija im barem po predaji seže još u 13. stoljeće. Tada su naime stočari odjeveni kao današnji zvončari čuvali sva stada plašeći grabežljivce i divlje zvijeri, a kad su stigli Tatari, upravo je njihov opasan izgled pomogao viteškoj vojsci da se obrane od osvajača. Grobnički dondolaši se koji si zvončari iz Primorja vežu dio na legendu, dio na neku predaju, dio na istinu. Grobnički dondolaši, ko čas govori ta legenda, su sudjelovali, znači taj narod je sudjelovali dok su bili Tatari napadali. Koliko je to istine mi ne pa znamo, ja ali mi grobničani znamo da je to istina. A predivni su stvarno. Uvijek sam ih gledala preko televizije, ovo sada uživo. Po prvi puta uživo i predivni su stvarno. Grobničke dondolaše u središtu grada dočekali su kostimirani mališani iz vukovarskih vrtića te domaćin gradonačelnik Ivan Penava. Nešto novo, nešto lijepo za vidjeti i vjerujem da su djeca koja se nisu uplašila ova mlađa vrtićke dobi da su zadovoljni da vide ovako nešto. No strašni dondolaši ove mališane nisu uplašili, pripremili su im i kratak program. Nisi se uplašio? Ne. Pa kako to? Meni izgleda baš strašno. Meni su smešni. Iako nisu svi stigli u Vukovar, imaju dondolaši i svoj pomladak. Ja sam se dondolaše uključio kad sam imel jedno godinu dana. Uključio sam se jer mi je bio tamo tata, cijela obitelj mi je bila tamo. Trebate znat ko radi, to je to. Osim što su svojom tradicijom oduševili Vukovarce, dondolaši su donijeli dar. Prošle godine je odlučeno na savjetu načelnika da će se donirati gradu Vukovaru za obnovu vodotornja 20.000 kuna u skladu sa mogućnostima općine Čavle. U koju su ponijeli malu statuu vukovarskog vodotornja kao znak zahvalnosti. Inače, grobnički dondolaši u Vukovar su stigli iz Bugarske, gdje su na njihovoj zvončarskoj smotri među 80 zvončarskih grupa bili jedini predstavnici Hrvatske. Što se Vukovara tiče, ove će godine maškare biti puno glasnije, a sadržaj bogatiji. I to zahvaljujući udruzi braniteljica, koje će organizaciju uzeti u svoje ruke, najavio je skorašnja karnevalska zbivanja gradonačelnik Penava. U Retkovcima je podignut zastor 29. smotre kazališnog stvaralaštva koja se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Svečanosti otvorenja prethodila je izložba fotografija Silvije Butković iz Đakova. Nakon svečanosti otvorenja domaćini su odigrali premijerno predstavu Pastorak autora Josipa Eugena Tomića u režiji, adaptaciji i prilagodbi Marka Sabljakovića, a u izvedbi ansambla kazališta Mika Živković Retkovci. Predstava je realizirana uz potporu Ministarstva kulture. Izložbe uvrštene u popratni sadržaj najbolji su dokument retkovačkog amaterizma, zapravo svega onoga što se zbivalo na daskama koje život znače tijekom smotri u Retkovcima. Retkovačka kazališna priča isprepliče stvarne i nestvarne likove i događaje, odvlači nas u maštovit i beskrajan svijet mašte, imaginacije, realnosti. Svijet prepun neočekivanih zapleta, emocija, smijeha i suza. U susret obilježavanja malog jubileja 30. godišnjice održavanja kazališnih susreta, Retkovčani su uvjereni da je pred njima novo vrijeme, vrijeme kazališnih izazova. Izazova, kako je ustvrdio Sabljaković, koji potiču na još snažnije zajedništvo, oplemenjujući čovjeka i zajednicu. Retkovački su se kazalištarci znali oduprijeti nedaćama teških vremena, biti inicijatori okupljanja, novih prijateljstava i iskazivanja entuzijazma kroz kazališno djelovanje i stvaranje. Bilo je godine su predvidili malo više sredstava u proračunu za vaš rad. Još jednom svima skupa kao drugi domaćin ovdje poželjeti da se dobro zabavimo i da se u kontinuitetu kao i prošlih godina na trećem poluvremenu dobro zabavimo. Vjerujem da ćemo u sljedećih 20 dana koliko traje smotra kazališnog stvaralaštva uživati u 20 predstava svi skupa i da će sve predstave biti posjećene kao večeras u otvorenju. Proglašavam smotru otvorenu. Smotru će pratiti prosudbeno povjerenstvo u sastavu akademska glumica asistentica na Umjetničkoj akademiji u Osijeku Selena Andrić, teatrolog, kazališni kritičar i docent na Umjetničkoj akademiji u Osijeku Alen Biskupović i glumica kazališta Mika Živković iz Retkovaca Maja Jakšić.
Ocjenjuje se sve od ukupnog dojma pa do onda onih malih sitnih detalja. Dakle, i gluma, i režija, i kostimi, i scenografija, sve to nekako zajedno doprinese tom što mi zapravo, s čime mi odlazimo nakon predstave. Jel tom nekom ukupnom dojmu koji na nas predstava ostavi. Kao što je poseban dojam ostavila na publiku predstava Pastorak, koja je premijerno izvedena odmah nakon svečanosti otvorenja. Pastorka, autora Josipa Eugena Tomića, u režiji, adaptaciji i prilagodbi Marka Sabljakovića, izveli su članovi ansambla kazališta Mika Živković-Retkovci. Predstava je realizirana uz potporu Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Još uvijek sam pod dojmom, uloga je preteška, prezahtjevna je i stvarno zahtjeva puno snage i energije. Moja bila Ded Mišo, to je jedan seotski pandur u ono vrijeme koji je radio u Vijećnici i tako. Pa ja mogu reći da sam zadovoljna sa predpremijerom i sa premijerom, onako srce mi je sad na mjestu. Mislim da smo odradili, da smo publiku dotakli i sa smijehom i sa suzama, a to nam je bio cilj. Drama Pastorak okarakterizirana je pučkim igrokazom, no analizirajući strukturu drame jasno je kako je Tomić ne samo uspio vjerno prikazati vrijeme u kojem je stvarao, nego ostavlja značajan trag u slavonskoj književnoj baštini, ukazujući i na aktualnosti današnjice. A i prošloga vikenda slavonskim šorovima čuo se topot konja. U Šiškovcima su se jahači i nadpjevavali, pa je njihova pokladna povorka po tome drugačija od ostalih. Najboljim pjesmom vođom proglašen je Ivan Konjarević iz Starih Mikanovaca. Petru Meštroviću iz Županje pripala je titula najljepšeg jahača, dok je najboljom počimajlom proglašena Blaženka Nikolić iz Donjeg Novog Sela. Ovdje u gazdinstvu Joze Penića od ranih jutarnjih sati skupljali su se konjogojci. A da pjevati znaju pokazali su svi sudionici ove šiškovačke pokladne povorke, različite od ostalih, upravo po pjesmi i nadpjevavanju. Pa mogu ti reći da je konkurencija dosta velika, jer su se nadali tome i dosta su dobro spremiti, a nama će biti da odlučimo na jednoj maloj možda sitnici koju ćemo mi donijeti. No prije svega valjalo je blagosloviti konje, pa su se jahači prije pohoda šiškovačkim šorovima najprije uputili do Cerne na Grac kod župnika. I blagoslovi gospodine sve ovdje prisutne snaše i sve one koji rade na očuvanju kulturne baštine. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Nije se krenulo dok se na molbu jahača nije obavio i poseban blagoslov, i to glavnog organizatora. Pjesmom Slavonio, dok ti ime traje, čuvat ćemo tvoje običaje, zahvalili su jahači župniku Jukiću. Kako je i sam ustvrdio, divno je znati da ni ovi veliki minusi za ljubljenike u tradiciju nisu spriječili u organizaciji pokladne povorke. Valjalo je posebice onima koji su došli iz udaljenih mjesta ustati u cik zore. Jedan put sam u životu jahao, nije to baš dobro završilo, ne znam jahat, pa mislim da ću to ostaviti onima koji su iskusili. Iz scene su se jahači ponovno uputili u Šiškovce. Dočekivani su s domaćim specijalitetima, upravo onako kako se oduvijek častilo jahače. Pravo lipo, pravo lipo, imamo za popis, za pojest, pjeva se, sve pet, svaka čast. Evo, došli smo u Šiškovce da izrazimo podršku organizatorima ove lijepe manifestacije koji čuvaju našu tradicijsku kulturu i nadamo se da će ovo prerasti u jednu dugogodišnju tradiciju svake godine. Na večer su jahači konje osedlali i odveli u štale na zasluženi odmor. Oni su nastavili s pjesmom, družeći se do kasno u noć. Najboljim pjesmovođom proglašen je Ivan Konjarević iz Starih Mikanovaca. Petru Meštroviću iz Županje pripala je titula najljepšeg jahača, dok je najboljom počimajlom proglašena Blaženka Nikolić iz Donjeg Novog Sela.
Još ćemo se kratko zadržati u općini Cerna. Članovi navijačke skupine nogometnog kluba Tomislav iz Cerne organizirali su trodnevnu humanitarnu akciju za dvogodišnju sumještanku Donu Rohaček oboljelu od tumora jetre. Nakon turnira u Belotu, stolnom nogometu, malom nogometu, pikadu, posljednjeg dana akcije, održan je i koncert na kojem su nastupili brojni glazbeni izvođači. A nisu Ceranci ni zaboravili na svoju malu sumještanku Donu Rohaček. Upravo je ona, dvogodišnjakinja oboljela od tumora jetre, ovih dana nerijetko u njihovim mislima. Koliko su srcima uz nju, vidjelo se i po odazivu tijekom trodnevne humanitarne akcije organizirane za pomoć obitelji Rohaček. Odličan. Prvi dan je bio odličan što se tiče Bele i Pikada i jučer je bilo 36 ekipa na nogometu. S odličnim odazivom nastavilo se i posljednjeg dana akcije kada su nastupili brojni glazbenici. S nadom da će vratiti osmijeh na lice male Done, glazbenici nisu mnogo razmišljali o sudjelovanju u ovoj akciji. Meni je drago da mogu prisustvovati i da sa svojim pjesmama mogu pomoći maloj Doni Rohaček i nadam se da ćemo uspjeti skupiti novce i da će joj to pomoći. Pomogla je akcija svakako Doni, koja se s roditeljima od rujna 2016. godine nalazi u Zagrebu, gdje je na liječenju i učestalim kemoterapijama. Skupo liječenje kao i smještaj roditeljima sve teže pada. I minimalna financijska pomoć od velikog je značaja, a pomoći možemo svi uplatom na račun. Nadamo se da će njihovim mukama i problemima uskoro doći kraj, a kraj se nazire ovoj polarnoj hladnoći kojoj smo svjedoci gotovo od početka godine. Nismo baš naviknuli na ovakvu hladnoću, posebno ne u proteklih 10 godina. Hladnih razdoblja je bilo, no ipak su bila nešto kraća. Za sve one kojima je dosta zime, dobra vijest je da stiže osjetno toplije vrijeme i to u drugom dijelu tjedna. Danas je još uvijek bilo vrlo hladno, a od sutra postupno umjerenije hladno, pa u drugoj polovici tjedna osjetno toplije i svakako ugodnije. Temperatura će od sutra postupno rasti, prvo tek koji stupanj iznad nule, no u četvrtak bi već u zraku mogli imati i 10 stupnjeva. Detaljniju vremensku prognozu pogledajte odmah nakon dnevnika kao i sportske vijesti. U 20 sati naravno budite uz novo izdanje Niskog starta. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.